Znaš li da različite faze tvoga života mogu tražiti i razliku u tvojoj praksi, u intenzitetu i količini toga što vježbaš? Neke promjene zahtijevaju jedan snažniji pristup, dok druge traže nježnije, sporije i mekše. Jedna takva faza je i trudnoća, drugo stanje. I s razlogom se zove drugo stanje, jer u tijelu se sve mijenja. Ne samo u tijelu, nego i u tvome načinu kako percipiraš život, što ti postaje važno, što su sad tvoji prioriteti i čemu želiš davati svoju energiju. Neka tvoja praksa uvijek bude tu kao podrška, a ne da ti moraš zadovoljavati formu koju je netko postavio. Jer tvoje tijelo nije isto svaki dan, a tvoja praksa je tu da prati te promjene i da te podrži kroz cijeli taj proces. Ako želiš znati više o tome, slobodno se javi i počni vježbati sa nama.